E ovo morate vidjeti u manje od par minuta. S jedne strane imamo BTC, a sa druge strane imamo GBP, znači Great Britain Pound i Bitcoin. Vidjeli ste prošli tjedan da je britanska funta upala u ozbiljne probleme. U jednom trenutku 12% je pala vrijednost, svi su se prepali što će se sada događati na tržištu, da li će Velika Britanija povući sve ostale za sobom. Međutim, znate što se počelo događati na kripto tržištu? Na mjenjačnicama Bitfinex i Bitstamp postoji ovaj par gdje vi možete tradati Bitcoin i britansku funtu kao par i znate što se dogodilo? 881 milijun dolara. U protuvrijednosti, znači, ovoliko funti su ljudi uložili u Bitcoin samo u zadnjih par dana. Ljudi gube povjerenje u novac, ovo je crno na bijelo dokaz u Velikoj Britaniji, a tek kad krene u mnogim drugim zemljama, i prebacuju svoj novac u Bitcoin jer ovi ljudi vjeruju da će ne samo da će spasiti vrijednost svog novca, da im ga ne pojede inflacija, da ga ne pojedu banke, da ga ne pojedu kamate, da ga ne pojede cijela ova sada gospodarska situacija i svjetska kriza koja je tu i koja dolazi, i vjeruju da će svoj novac ne samo sačuvati, nego i oploditi u budućnosti ulažući ga u Bitcoin. Iz nacionalne valute u svjetsku valutu, ali to nije dolar, to je kriptovaluta, to je Bitcoin. A vi sa vaše desne strane imate još neka 4 videa, odaberite nešto tu na kanalu, pogledajte još videa, ako još niste, pretplatite se na ovaj kanal i vidimo se već u idućem videu. Veliki pozdrav!